I pozicije koje pripadaju Hrvatima, uključujući predsjedavajući, trebaju pripasti strankama koje nose većinski izborni hrvatski legitimitet. Mi imamo vrlo jasan koncept u vijeću ministara, treba biti predsjedavajući iz reda hrvatskog naroda, to pripada HDZ-u, znači HDZ-a. Hrvatski narod, odnosno ovaj hrvatski blok, treba dati još 2 ministarstva. Prema našem dogovoru 4 ministarstva pripadaju srpskom bloku, odnosno 3 ministarstva pripadaju bošnjačkom bloku. Koncepta još nema, ali zahtjevi za rekonstrukcijom federalne vlasti ponovo su aktualizirani. Ne očekujete valjda da neko iz Hrvatske demokratske zajednice kao uvjerljivi pobjednik proteklih izbora može prihvatiti da Hrvate u federalnoj vladi ili nekoj drugoj razini vlasti predstavljaju ljudi koji imaju 1 promil vlasti u Bosni i Hercegovini, koji služi samo kao paravan nekim politikama. Iz HSP-a, uprkos brojnim problemima u sprovođenju sporazuma platforme, ista poruka. Od rekonstrukcije federalne vlade nema ništa. Za neformiranje vlasti svi su krivi, ali najviše SNSD prevladava stav među strankama platforme. SNSD odgovara. Nema ni jednog prijedloga, nećete naći SNSD-ovog niti zahtjeva koji polazi od toga da uzme nekom drugom narodu nešto što mu pripada. Ključ svih pitanja i odgovora je Zlatko Lagumdžija. Dakle, on kad bude imao poziciju svoju koja ga zadovoljava, vlast će biti formirana. Dok god je nema vlast. Lider SDP-a Zlatko Lagumdžija nije želio dati izjavu za BHT uz obrazloženje kako nije prikladno obučen. Razgovori stranačkih rukovodstava bit će